U prostorijama Tesličke prosvjete upriličena je promocija treće po redu zbirke pjesama autorke Slave Stanojević. Zbirka nosi simboličan naziv Ostaće pjesme, a za razliku od prethodne dvije koje je pisala za djecu, Slava je ovu treću zbirku namijenila nešto starijoj publici. Prema njenim riječima, osnovni motiv zbirke je ljubav u svim oblicima i nijansama, a pjesme između ostalog govore i o temama prolaznosti i vječnosti. Sve moje pjesme nastale su, kako ja to kažem, i dio su moje duši. Nastale su u trenucima kada sam osjećala potrebu da iskažem neke emocije. Nekada je povod bila radost, a nekad opet bol ili tuga. Knjiga nosi simboličan naslov Ostaće pjesme. Upravo kao pokazatelj da ljudsko tijelo umire, ali i ljudska duša na jedan način živi, a ja sam željela da živi u pjesmama. U mojim pjesmama živeće i dragi ljudi kojih više nema, o kojima sam pjevala, ne samo iskazujući emocije, nego i pominjući određene ljude. Pa pored onih koji su bili dio moje porodice, tu su i oni koji su dali život za našu zemlju u kojoj živimo. Među koricama svoje mjesto našlo je 89 pjesama raspoređenih u 6 ciklusa. U zbirku su uvrštene i pjesme nastale još prije nekoliko decenija, a neke od njih autorka je pisala i u đačkim klupama. Recenzent Ranko Pavlović svoje viđenje zbirke iskazao je sintagmom Knjiga puna ljubavi, koja još jednom potvrđuje i autorkinu zamisao o ljubavi i osjećanjima kao osnovnom motivu i pokretaču. U motivsko-tematskom pogledu u većini ciklusa dominira ljubav u svim svojim pojavnim oblicima. Čežnja i žudnja, maštanje i ustreptalost, iščekivanje sreće, papirjasti nagovješta i susreta s voljenom osobom i slatke slutnje, svojstvene poeziji Desanke Maksimović. Izdavač zbirke je Srpsko prosvjetno i kulturno društvo Prosvjeta Tesić, u okviru čijeg književnog kluba autorka i djeluje. Na večerašnjoj promociji predsjednik Srpskog prosvjetnog kulturnog društva Prosvjeta Tesić, profesor Aleksa Kasapović, iz opravdanih razloga nije mogao da prisustvuje i izrazio je žaljenje i želio da prenesem poruku ispred Srpskog prosvjetnog kulturnog društva Prosvjeta Tesić, a i ispred našeg književnog kluba, da smo srećni što smo uspjeli u ovom vremenu kad je nasušna potreba za kulturnim dešavanjima da realizujemo ovu promociju. Neke od pjesama, osim u književnom, zaživjele su i u muzičkom svijetu, pa su prisutni na promociji imali priliku čuti autorkine tekstove, kao kompozicije koje su snimili Ljiljana Zdravković, Vanja Jačimović i Duško Šukurma, što je samom događaju dalo dodatnu dimenziju.